U amfiteatru Doma kulture u Boru održan je Međunarodni festival folklora Zlatno kolo, manifestacija koja već 9 godina okuplja ansamble iz celog sveta. Osim domaćina Kulturno-umetničkog društva Bor, svoje folklorno stvaralaštvo predstavili su ansambli iz Gruzije, Turske i Bugarske, pokazavši raskoš i autentičnost narodnih nošnji i deo kulturne baštine koju neguju decenijama. U znak prijateljstva i nastavka dobre saradnje za učesnike je organizovan prijem u gradskoj kući. Velika čast i zadovoljstvo da grad Bor po deveti put pokaže da je dobar domaćin jednog festivala, međunacionalnog festivala Zlatno kolo koji se održava u Boru evo i ove godine. 150 učesnika, Bugarska, Gruzija, Turska i Srbija. Zaista prelepo je videti u Boru tu šarenolikost kultura, tradicije, boja, pesme, igara i definitivno ova manifestacija, ovaj festival je postao jedno obeležje našeg grada Bora, naše istočne Srbije i obeležje poštovanja različitosti kultura i tradicija svuda u svetu koji postoje, ali ovde u Boru ljudi koji žive, jer poznato je da je naš Bor multinacionalna sredina i poštovanje kulture i tradicije drugih ljudi i drugih naroda je prednost naša. I want to say big, big, big thanks. Želim da izrazim veliku zahvalnost organizatorima festivala i gradskoj upravi. Veoma smo srećni, ovde je sve savršeno. Juče smo imali nastup i prikazali naše tradicionalne igre koje su se veoma dopale publici. Nadam se da ovo neće biti naša poslednja poseta Srbiji, već da ćemo se družiti narednih godina. Dolazim iz Turske, iz grada Iznik. Zahvaljujemo se na pozivu i prilici da prikažemo i vidimo različitu kulturu. Nadamo se da će se saradnja nastaviti i da ćemo se družiti i na narednom festivalu. Hvala na gostoprimstvu. Za mene удоволствие, че сме на един прекрасен празник. Искрено благодаря за това, че ни поканихте от свое име и от на групата ни танцов състав Здравец. Благодаря ви от сърце. Пожелавам на всички вас здраве, на организаторите също. Бъдете здрави и продължавайте напред и нагоре. Međunarodni festival folklora Zlatno kolo deo je programa Borsko-kulturnog leta, čiji je pokrovitelj grad Bor, a organizatori ustanove kulture –